Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Osijek 1862. kao domaćin prvo je nastupilo na sinoćnjem koncertu koji je dio europskog Interreg projekta prekogranične suradnje Hrvatske i Mađarske za očuvanje kulturne baštine. Naš koncert organiziramo pod nazivom Zapjevat ću, nek me čuje Drava. Karašicom do Drave, Dravom do Dunava i dalje povezali smo 4 kulturno-umjetnička društva i šaljemo zajednički pozdrav svijetu, dostojan mirnog života, suradnje i čuvanja tradicijske kulture. Partneri u projektu su još Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Valpovo 1905. Glazbeno-tamburaško umijeće pokazalo je Društvo za očuvanje kulture i tradicije Vizin iz Pečuha. Čitaonica mohačkih šokaca predstavila se tradicionalnim hrvatskim plesovima i pjesmama koji se i dalje njeguju u mohačkom kraju. Svako od društava partnera na projektu uložili su kao domaćini puno truda, ljubavi, entuzijazma i srdačne dobrodošlice svim ostalim sudionicima, čemu smo svjedočili i sinoć u Osijeku, na 3. od 4 ovakva koncerta u dvorani vikarijata Osječko-Đakovačke nadbiskupije. Veselja, srca, plesa, pjesme, glazbe, kod svih koji su nastupili nije nedostajalo, što je velikim aplauzom znala nagraditi i prisutna publika koja je imala sreću nazočiti zbog epidemioloških ograničenja. Uz neizmjernu nematerijalnu vrijednost kao što su nova poznanstva, prijateljstva i osjećaj zajedničkog njegovanja tradicijske kulturne baštine Hrvata s obje strane granice, Osječko folklorno društvo kao rezultatom projekta moglo se pohvaliti i novim kompletima tradicijskih narodnih nošnji iz Banovine.